Top rubrika Nebojše Petrovića, top 11. A ovo je mojih top 11. Samo, u rubrici top 11 postoji jedno pravilo, jedna propozicija. Dakle, iz svakog kluba za koji si igrao mora po jedan igrač, a iz reprezentacije sme samo jedan. Tvoji prethodnici su sastavili zaista fantastične timove. Bio je tu i Peđa Mijatović, Deki Stanković, Vlada Jugović, Radmilo Mihajlović, Krasić, Uvanović. Mnogo ih je. Vidjet ćemo kakav će biti tvoj na kraju. Izvoli, tabla je tvoja. Ja sam komplikovan. Nekad imao si puno klubova, ali imao si fantastične saigrače, tako da ćeš biti na slatkim mukama. Evo ga ovaj flomaster neka bude kod tebe. Dobro, to znači startnik je 11. Ja sam igrao u 9 klubova, znači mogu iz jedne ekipe dvojice. Na kraju ćemo iz jedne ekipe morati da dupliramo, ali za početak i svakog kluba po jedan. Prvo mi se opredelili za sistem. Hoćeš li ovaj sistem koji igraš ti u Partizanu ili... Da li su od onih trenera koji robuju jednom sistemu ili... S obzirom da si mi sad rekao ovako kako si mi rekao da moram da biram igrače, onda ću staviti 4-2-3-1 jer je najprilagodljiviji celoj priči. Inače bi drugačije verovatno ovaj sistem napravio, ali s obzirom na celu priču i da moram iz svake ekipe da biram pa da najlakše prilagode, mislim da je po nas sve za emisiju najbolje da će... Zapiši ovde ovako malim brojevima. 1, 4, 2, 3, 1. Ja ću ovu priču sa tobom početi rečima Renza Olivierija, tvog bivšeg trenera iz Parme, koji je jednom prilikom rekao: Milošević, to je bio fudbal. Nikada nisam upoznao igrača koji je toliko bio koristan za ekipu i koji je toliko radio za svoje saigrače kao Savo Gol. Si znao prvo da te u Italiji zovu Savo Gol, da su te zvali pre dolaska u Parmu. Ti se dopada nadimak? Pa nisam, to je nisam. Jesi čuo za Renzovu izjavu? A što se tiče Renza Olivierija, to je svima bilo u Parmi jasno od prvog dana kad je došao da sam ja njega omiljen igrač, što on nije ni krio. Tako da za ovu konkretnu izjavu nisam čuo, ali bilo je drugih nekih koje su otprilike značile to. Ali on to nije krio od prvog dana i čak je posle par nedelja svi saigrači su me zezali. Igram ja i još 10, samo da vide kojih 10, da. Možda je malo bio subjektivan. Ili sam prosto bio po njegovom ukusu. I mi kao treneri, evo sad mogu i sebe da svrstam u tu kategoriju, imamo svoje miljenike, bez obzira na objektivnost koju mora da zadržimo uvek, ali prosto imate i neke druge stvari, nije samo fudbal, odnosno kvalitet igrača, nego ima tu i nekih drugih stvari, karakter, mentalitet te osobe, svi smo mi različiti i tako i reagujemo i na tih 25 igrača, nemoguće je na sve reagovati isto. Ko ti je tada od uvijek starih igrača u slačionici na prvi kontakt onako bio wow, neko ko ti je izazvao baš veliko strahopoštovanje? Pa, ako pričamo, najnezgodniji je bio Buda Vujočić, odnosno najnezgodniji. Najviše je pričao, najviše nam je delio savete, ali generalno je to bila generacija u kojoj smo mi mlađi upali, fenomenalnih momaka koji su nam mnogo pomogli i verovatno i zbog njih, ne verovatno, nego u dobroj meri, u dobrom delu i zbog njih smo i mi uspeli da se već prve godine adaptiramo dobro, i ja, i Čira, i Nađ. Beli Bjeković imao nesreću da je povredio odmah koleno, ali igrali smo odmah prve godine dobro, ali u najvećoj meri zahvaljujući tim, to je bila generacija Mijatović, Brnović, Vojačista Nojković, Gudelja, Jokanović, Vorkapić, Kačmarević, sve su to fenomenalni bili ljudi i fenomenalno su nas primili. I ne sa stanovišta konkurenata, nego kao starija braća. I na tome im dugujemo veliku zahvalnost. Adi Nađ je bio isto u našoj rubrici, rekao je da su vas zvali Pustinska oluja, tu vašu generaciju u omladinskoj konkurenciji. Sad te svi pitaju vjerojatno koji ti je najdraži gol u prvom timu Partizana. Mene zanima koji ti je najdraži u toj omladinskoj konkurenciji, a bilo ih je na 1000. Sjećam se da smo jednom zvezdu dobili kod njih, tamo 1-4 omladinci, i dao sam 2 gola, ta 2-1 je bio onako baš fenomenala, nešto sam primio loptu na 18 metara iz nekog poluvoleja u raklje, onako ušla lepo. Je bio lep gol i sećam se i da je to prva 2 gola ta koja su negde snimili, pa sam video svoje golove prvi put na televiziji negde. Tad nije ni bilo toliko zastupljeno kao sad, da već od kadeta već svi vidimo negde na televiziji ili negde na nekom videu ili preko ovih mreža. Sve se vidi. Tada da vidiš svoj gol na televiziji neko i negde, to je bilo za nas omladince. A upravo ta 2 gola su prva koja sam ja video moja na televiziji. Ta 2-1 je upravo bio taj koji je možda najlepši od tih koje sam postigao i još protiv Zvezde, naravno, i to ima neki značaj i težinu, pa eto taj recimo da izdvojim. Ako me pitaš za omladinski staž. Za omladinski, da. Jesi znao da će biti na TV-u pa se čekao ili si ono se iznenadio? Ne, nisam znao. Tek posle sam neko mi je rekao, videli smo gol pa sam to tražio, nekako sam, sećam se da sam ja čak reprizu jer nisam znao da će uopšte biti prikazan gol pa sam negde na reprizi video, onda su mi posle poslali taj gol iz kluba, oba u stvari gola. Ja znam da tebe nema potrebe da podsjećam s kim si igrao u Partizanu, ali i zbog publike moram čisto da konstatujem, da vidimo ko su kandidati za top 11. Golmani Pandurović, Damjanac, Kralj, defanzivci Stanojković, Gudelj, Vujočić, Petrić, Rašović, Mijalković, Bata Miković, Krstajić, Pašin, Saveljić, Bolić, Svetličić, vezni red Jokan, Vasiljević, Bogdanović, Zaković, Irić, Brnović, Nađ, Kačmarević, Tomić, Rađenović, Učić, Tešović, Tomić, Vukićević, Trenevski i napad Vorkapić, Čurović, Bjeković junior, Hristov, Damir Čakar. Eto, uglavnom mislim da nisam nikoga izostavio. A to je otprilike da u te 3 godine. Sad se ti opredeli za jednog. Ja sad treba da jednog. Jednog moraš, da, ali da vodiš računa da ne zauzme mesto nekom koje kasnije mnogo bolji igrača dolazi iz drugog kluba. Ne, mislim, ja ću ovde biti apsolutno subjektivan. Je li tako? Da. A sa druge strane, kada biste intervjuisali neke ozbiljne evropske trenere, oni bi se složili sa mnom. A u ovoj situaciji ja ću izabrati Dragana Čirića. Dobro. Nisam ni sumnjao. Iz Partizana. Nisam ni sumnjao, da. U 4-2-3-1 hoćemo ga gore kao neku desetku iza špica. Da. Mora tako. Dobro. Tu neka bude... Recimo. Da. Samo da imamo šta je sa... E, tako. Ne može. Aha. 10-ka, recimo. Evo, stavit ću ime. Evo, upiši ga slobodno, ako samo malo većim slojima slobodno, da bi posle to moglo lepo da se slika. Čira, okej. Običaj je po jedna anegdota o svakom igraču. Ajde, šta te vezuje za Čiru, ovako neka priča? Za Čiru? Za Čiru, da. Koja ti prvo pada na pamet? Hoću da organizuješ pošla još 3 emisije. Ono što je specifično, što dosta ljudi zna, ne znam koliko se to zna javno, ali Čira i dan danas je tako, a dok je bio fudbaler, bio jako nezainteresovan za fudbal. Da ne kažem, u potpunosti ga nije zanimao fudbal, nije imao predstavu ni s kim igramo sledeće nedelje, ni kad se završi utakmica, nemoj ga pitati koji je rezultat, jer on zna otprilike da smo pobedili ili nismo, ali da nemoj ga pitati da li je bilo 3-1 i ko je dao golove, ako to pitaš, već si u problemu. I većina anegdota za Čiru su vezana upravo za te stvari, da onako bio dosta povučen u svom flegma, da, u svom svetu i praktično sam ja jedini čovjek koji imao komunikaciju kakvu takvu tada sa njim. I eto, ako to moram da istaknem, to je jedna stvar koju svi znamo. Skoro negde nam je priznao, već sad smo u penziji, već više od 10 godina, da njega u stvari fudbal nikad nije ni zanimao. Mislim što mu je to bio posao, ali kao toliko ljudi na svetu radi posao koji ne voli, pa mislim šta je sad čudno što je... Malo je čudno da ne voliš fudbal. Čekaj, ga zanimalo nešto, ako nije fudbal? Je li imao neke druge hobije, nešto? Pa frapantno je da je recimo on u Valjadolidu 5 sati igrao dok je bio, igrao je tamo 3 godine recimo, igrao 5 sati golf, svaki dan skoro. I kad je došao u Srbiju, ja mislim da je imao najbolji i najveći onaj hendikep, kako oni već to zovu, od svih igrača u Srbiji, kad se vratio u Srbiju. Pa je onda to zapostavio, krenuo da igra tenis, jer smo mi počeli tenis da igramo još od 20. do 21. I onda je tome prišao toliko profesionalno da je igrao 3-4 sata na dan svaki dan. Zvali su ga Mali Rafa. To mu je bio nadimak na tenisu. Ja sam ga često puta, kada se zezamo, često puta sam mu to prigovarao. Kako je moguće da uzmeš da igraš golf i toliko si ozbiljan i požrtvovan i disciplinovan i toliko posvetiš vremena tome, pa onda uzmeš tenis, pa isto to, a ono čime se si bavio da ti je Bog dao najveći talenat, to te nije zanimalo uopšte. Možeš to da objasniš. Nije ni dan danas ne uspeva da objasni, ali u tim drugim stvarima je stvarno imao pristup koji potpuno se razlikuje od ovog u fudbalu nije bio neprofesionalan. Sve on obaveze izvršavao maksimalno profesionalno, ali prosto taj neki voljni moment, ta neka zainteresovanost za neke stvari, ta neka glad, to prosto nije imao. I verovatno je to jedan od razloga što se danas o njemu govori kao odličnom igraču koji je mogao mnogo više. A moglo je da se govori kao od jednom od najvećih koje je ova država imala u istoriji. I nisi prvi koji to kaže, nisi prvi koji Čiru stavlja u tim. Imamo prvog u top 11, Dragan Čirić iz Partizana. Idemo na Aston Villu. Prve golove, ja mislim, pored toga na strani sam dao Coventryju 2, onda prve golove koje sam dao na Villa Parku. Prva 4 meseca dao sam na strani 5-6 golova, ali nisam uspeo da se upišem u listu strelaca kući na Villa Parku. I opet taj Coventry, prvi gol koji sam postigao protiv Coventryja, kasnije se ispostavio kao hat-trick. Kad sam prvi dao na Villa Parku, sve se otvorilo i onda sam na istoj utakmici dao 3. Nekako mi je ležao Coventry, oni su kasnije ispali. Ali Coventry i Wimbledon su mi, ja mislim, najviše ležali od tamo ekipa u Engleskoj. Pobjeda protiv Chelsea 2-1 u toj prvoj sezoni, ti si sa Yorkom dao gol. Jedna onako od najslađih pobjeda možda tu u toj prvoj sezoni u Aston Villi. Da, pa uspevali smo mi da izlazimo na kraj. Nismo nikad uspevali sa Liverpoolom, čini mi se. Manchester smo dobili na mom debiju za Aston Villu 3-1 na Villa Parku, ali Liverpool nam, koliko se sećam, najmanje odgovarao. Imali su jak tim, jako nezgodan po nas, Fowler i McManaman, nikako nismo mogli da ih pohvatamo. Kasnije zna sad ceo svet za njih, ali imali su jako nezgodnu ekipu. Ove sve druge, Arsenal, Chelsea, Manchester, tada i Newcastle bio jak, Blackburn je bio jak sa Shearerom. Sve smo to uspevali nekako da dobijemo osim Liverpoola. Uzeli ste trofej u toj prvoj sezoni, posvećilo ti se Leeds United u finalu FA Kupa. Pa to je jedan od najlepših generalno događaja i doživlja u mojoj karijeri. Je bilo na Wembley isto ili? Da, da. Na onom starom, da. Dao sam prvi gol i opet možda jedan od najlepših koji sam dao u životu. Ali to je zaista specijalno. Tamo se inače finala Kupa igraju sva na Wembleyu. I to je onako, Englezi znamo iz raznih stvari, jako drže do tradicije, oni umeju to da naprave onako, da to zaista ima posebnu draž, posebnu čar. Eto, meni se posrećilo odmah prve godine da igramo i Leeds je tad bio jako dobra ekipa u samom vrhu engleskog fudbala, imali su dosta dobre i strance. Međutim, uspeli smo u finalu bukvalno da ih pregazimo 3-0. York i ti ste bili fenomenalan tandem. Pa da, i tu sad imam ozbiljnu jednu, samo da razmislim ovako odnosno na Parmu. Nemoš u Parmi Krespa, sva sreća, pošto je on otišao kad si ti došao. Pa nemam, ali imam Marcija Morosa, koji je za mene možda najbolji špica kojem sam igrao i jedan od najboljih koje sam gledao. Ali on može, ja mislim, malo i po krilu. Pa jedino da ga sad pomerim, on može i ovo, ali tu sam već stavio Čira. Možemo Marcija posle na bok. Mislim, realno iz te ekipe bi stavio Yorka, jer mi i veliki smo prijatelji, ali na stranu imamo fenomenalnu karijeru, kasnije i u Manchesteru, ali svi znaju kvalitet je zaista jedan od najboljih napadača u Engleskoj, verovatno i u Evropi u tom momentu. Pa nek bude York. Stavi Yorka. York, naš poziciji špica. Napadamo Katamo ili kao? Jeste Katamo, pa kad si Čiru stavio tu, onda Yorka da malo ispred njega. Bravo, tako. Je li ima nešto zanimljivo za njega? Ima. Fenomenalno. Daj da čujemo, ajde. Dolazimo u Engleskoj, kao što pretpostavljaju ljudi, vrlo retko ili skoro nikad ne pada sneg. Međutim, prve godine kad sam ja došao, prva zima, padne sneg i mi došli na trening u slačionicu, nema Yorka. Svi kameni, jer on živimo dve kuće, jedan od drugog. Šta je zvajte mu, nemam pojma. Zove mu, ne javlja se. Niko ne zna šta se dešava. Uglavnom, posle sat i nešto se javlja na telefon, gde je kući, šta je bilo, on je otvorio vrata, video beo sneg i pada, zatvorio vrata i vratio se u kuću. Jer on sa Trinidada i Tobago nikad nije video sneg. Čudo neviđeno za njega, uopšte nije htio da izađe iz kuće. To pričam svima, naravno, svi u klubu popadali. To je bio, naredna 2 meseca smo imali zezanje s njim oko toga, ali eto, to je baš onako... Naviko se posla. Da, mora je. Ali doslovce čovjek mi je došao na trening. Iz Aston Ville u Real Saragosu i tu dolazi do potpune golgeterske rapsodije Save Miloševića. Već u prvoj sezoni prvi strelac tima sa 17 golova. 6. se bio onom ukupnom plasmanu u trci za trofej Pikiki, ali sezona i snova. Da, pa mislim da najzaslužnija za tu sezonu su upravo ove 3 godine u Engleskoj. Futbal po mene bio komplikovan, ali ja to i dan danas tvrdim, mi svi znamo kad odigramo negde dobro ili loše i ne treba niko da nam priča, ima unutrašnji osjećaj, nas nikad ne vara. Ja sam stalno govorio i dan danas to tvrdim da moje najbolje 3 godine, ako pričamo o igri, su bile u Aston Villi. Nisam dao onaj broj golova koji su ljudi možda očekivali, koji sam ja očekivao, ali sam imao u sve 3 godine najviše asistencija i generalno igra moja je bila... Zato sam i ostao tamo, ja sam hteo da idem posle prve godine jer nisam se navikao na život, stil, na vreme, na to sve. Međutim, klub nije hteo ni da čuje da me pusti jer su oni bili prezadovoljni. I upravo te 3 godine, ta teška liga posle srpske, naše, jugoslovenske u stvari tada, meni je Španija bila kao šetanje, doslovce. Morao sam sa mnogo manje trke, mnogo manje truda, sam dolazio u mnogo više pozicija za postizanje golova, imao sam mnogo više vremena za primanje za udarac nego u Engleskoj. Više prostora. Da, i vremena i prostora, što su 2 komponente koje direktno utiču na krajnji skor. Na gol, jeste. Dao se gol više od Darka Kovačevića, kažem, bio si iza Rivalda, Klaudija Lopeza, Raula, Morientesa i Delija Valdesa na listi strelaca, međutim, za razliku od svih njih, ti nisi šutirao penale. Svi golovi su bili iz igre, ali ima neki koji je specijalno drag. Pa iz te prve godine uvek su najdraži golovi ove protiv najvećih ekipa. Mislim da sam u toj sezoni prvoj dao 2 gola Barcelone. 2-0 smo dobili, postigao sam oba gola. I oba su mi bila lepa, onako, jedan levom, jedan desnom nogom. Klasična golovi centar forova iz 10 metara. Eto, ako moram da izdvojim, onda ta 2. Jesi, dao si Realu i Barsi u prvoj polusezoni, a onda u prolećnoj opet Barsi ta 2 za pobjedu od 2-0. Međutim, naredne sezone 2 komada na Santiago Bernabeu u petardi protiv Real Madrida 5-1. I to je onako bilo čudo neviđeno. Pobjeda Saragose u sred Madrida. Pa da, to je i dan danas jedna od najvećih pobjeda gostujuće ekipe na Bernabeu. Mislim da je Messi to uradio s Barsom 1 ili 2 puta. Mislim da je jednom čak bilo 6. I pre toga još jedna ekipa dala 5 golova u Madridu na Santiago Bernabeu, to je to. Šta se desilo? I mi sa Saragosom. Pa, prvo je morao Real da bude jako loš, to je evidentno i definitivno. A mi smo imali te druge godine jako, jako nezgodnu ekipu. Mi smo i na kraju i završili 3., 4. u Španskoj ligi. 3. čak smo do zadnjeg kola bili u opciji da osvojimo titul. Doduše, Deportivo imao 2 boda više, Barsa 1, ali ući u poslednje kolo španskog prvenstva sa šansama za titulu, za Saragosu, za bilo koji klub, osim Barsa i Madrida, je veliki uspeh. Tako da, mi smo zaista imali dobru ekipu te godine i to je definitivno. A rezultat je više odraz loše igre Madrida nego... Mi jesmo dobro igrali, bili smo dobra ekipa, ali dobiti 5-1 Madrid, moraju oni da budu loši, da budemo objektivni i realni. Ko je branio za Real? Ili ko te čuvao, se sećaš? Čuvao me Cesar Elguera. Cesar je brazilski reprezentativac, Brazilaca, i Elguera, koga su oni silom prilika vratili. On je inače zadnji vezni bio u Santanderu, u Racingu, pa kad je došao u Madrid su procenili da je možda bolje da proba tu. Njih dvojica su igrali. Njih dvojica su me držali, ali nijedan me nije sačuvao tu utakmicu. Ne znam, je li bio Ilgner još uvijek na gol? Nije Ilgner, ne. Setit ću se. Koga ćemo iz Saragositi? Ne znam, Kili Gonzalez mi deluje nekako kao veliki kandidat. Da, Kili Gonzalez, apsolutno, samo što ako njega stavim... I on je tu nešto po krilu. Da. Njega moram tu da stavim po desnoj strani. Dobro. Ako ovdje otvaram za Marsija Morosa... Au, ljudi moji. Polako, stavit ćemo posle nekoga na klupu, nije to problem. Aj, stavit ćemo onda Kilija. Kili Gonzalez, da, tu desno. Stavit ću samo ovako i stavit ću Kili, da ne pišemo. Da, može. Kili Gonzalez. Da, pa se zajedno. Šta imamo za njega? Imao si dosta Argentinaca u karijeri, ne samo u Saragosi, nego u puno klubova. Da, praktično u svim klubima u kojima sam igrao je bilo 2, 3 više, vrlo redko jedan. Dosta ih je, pa oni su poput nas. Onako, zastupljeni su, da imaju jako izražen pobednički mentalitet i karakter. Onako, borci su, srčani su, ne odustaju i za ekipu ginu. Nerviraju te kad igraju protiv tebe, ali kad su s tobom, onda su ti jako poželjni. Tako da, zato ih ima puno po Evropi. Kakav je bio Kili za druženje ovako van terena? A on je bio zadužen u slačionici za ono... Dizanje atmosfere, doslovce. Stalno je gledao kako će da napravi neku zvrčku nekome, da to bude naravno pozitivno. On je bukvalno, u svakoj slačionici imate jednog koji je zato zadužen. Kili je bio kod nas u Saragosi za te stvari. Pravio tebi nešto? Pa nego što je pokušavao. Argentinci su gori od nas u mnogim stvarima. Nemaju uopšte granicu. Idu u ekstrem. Jer imaju oni one viceve, pričaju viceve kao što to mi umemo ili... Imaju više nego Španci. Da, da. Više ono, Argentinci imaju jako sličan temperament i karakter i mentalitet naša. Možda najsličnija nacija naša. Mislim, po sportu, ako gledamo, verovatno dve najsličnije nacije, ako sve saberemo. Debitanski gol protiv Napolija, je li tako? Debi protiv Fiorentine. Ako ti kažeš, totalno sam zaboravio. Neke sam stvari totalno zaboravio svoje karijere. I Napoli ti je bio mušterija. Dao si im debitanski, dao si im posle u prolećnoj polusezoni još jedan. Napolitancima. Tog iz Parme se sećam. To je otprilike već bilo kad je Saki postao trener, taj kratak period dok sam bio u Parmi. Pa se sećam tog gola, da. A ovog prvog se ne sećam. Ali pamti se i poslednje kolo, igrali ste protiv Rome i Juve se uzdao u vas da možete da ih dobijete i da im omogućete da budu prvaci, ali ste izgubili 3-1. Totti je otvorio seriju, Montella, ne znam ko je dao treći. Divajo dao za nas. Za vas Divajo, aha. Roma vas je dobila i postala po treći put šampion. A onda u ovoj drugoj sezoni se dao Interu gol. Nešto je Toldo, ja mislim, pogrešio i to ti je bio jedini gol te sezone u Parmi. Da, pa tih 6 meseci već je bilo, krenuo je problem sa Parmalatom kao firmom, kao glavnim sponzorom kluba i već je to krenulo polako da se raspada i ja sam posle 6 meseci otišao na pozajmicu, u stvari vratio se u Španiju. Tako da ta druga godina je već bio polako početak kraja za Parmu. Kasnije će se ispostaviti suno vrata. Je li Kalisto Tanci još u pritvoru ili... Ja zaista nemam tu informaciju. Mislim da on je izašao, on je vlasnik firme gazda. Direktor Parmalata koji je bio optužen za te pronevere ili utaje poreza. On se ubio posle 3 dana kako je izašla ta afera. Izvršio samoubistvo. I pretpostavljam da je on bio taj koji je bio odgovorno lice. Vlasnik, znate i sami kako vlasnici nisu ti koji potpisuju, tako da jeste on bio u zatvoru, bio je i njegov sin koji je bio predsednik kluba, Stefano, i ćerka, ali mislim da su oni izašli brzo, a da je i on van. 2 ćerke ima, Lauru i Frančesu. Ne verujem da je on potpisivao bilo šta kao vlasnik od svega toga što je bilo sporno kada je u pitanju porez i sve te stvari koje su napravile problem Parmalatu, tako da pretpostavljam da je to. Nisam u zadnjih par godina ništa čuo o porodici. Da, znam da mu je zet otvorio kebab u Parmi, to znam. Muž od ove Laure Tanci. 2 gola protiv PSV-a, se sećaš toga, 16-tina finala? To da, to da. To je već Evropa. To je možda i najbolja utakmica. 3-2, ali niste prošli. Da, nismo... Ali, kažem ponovo, ta dva gola se sećam i u stvari ima jedna utakmica druga koju sam odigrao fenomenalno protiv Milana na San Siro 2-2. Tu sam dao gol, ali smo tu u 15. minutu imali crveni karton. I to je jedna od anegdota za čuvenog Renza Olivierija. U 15. minutu dobijemo crveni, on me zove do aut linije i kaže mi ovako, sad je ovo tvoja utakmica. Igramo 4-4 nazad, dođe do tebe, ne daje nikome, ni našima, ni njihovima. I tako sam igrao 70 minuta i uspeo da dam gol i sa igračem manje. Oni su vodili 1-0, imali igrača više, uspeli smo da na kraju 2-2. Ja sam zaista fenomenalno odigrao tu utakmicu, čak i Maldini to posle negde koji me čuvao tu utakmicu, rekao da odavno nije nezgodnijeg nego čuvao posle te utakmice. Sad izvoli, da, najavio si već Marsija Morosa, je li stvarno bio toliko moćan? Morosa moram da stavim. On je bio prstrelac italijanske lige iz Udinezeu, pa ga je kupila Parma. Kasnije u Parmi se desilo to što se desilo i sa mnom i sa većinom tih igrača. Mi smo posle godinu dana otišli kut koji, kako je krenuo sunovrat Parmalata. On je otišao u Borussiju iz Dortmunda i tamo je bio, mislim, proglašen za najbolji igrača Nemačke, ali ako pričamo o nekom subjektivnom osjećaju, ono što se ne zna Marsija Morosa je generacija onog Ronalda. Nazarija, da. Nazarija, koga ja smatram za najboljim špicem ikada. Međutim, Marsija je drugačiji profil, nije baš taj klasični špic. Marsija je bio kapiten i u kadetskoj, i u omladinskoj, i u mladoj tom Ronaldu. Ako to nešto govori ljudima, taj podatak, onda je sve jasno. Amoroso. Amoroso može samo da se napiše. Bogosjana si posle imao i u drugom klubu, ne samo u Parmi. Divajo, ok, kakav je Turan bio, to me zanima. Možda ćeš njega kasnije staviti, ali isto čudo, da. Ja nisam igrao protiv težeg odbrambenog. Tu smo igrali na treningu jedan protiv drugog. Igrali smo jednu utakmicu u Francuskoj, Francuska SR Jugoslavija, koja je tad već bila. Pa me on čuvao isto, ali to je strašno. Prvo, nikad nisam vidio većeg profesionalca ikada, igde. On je na pripremama Parme, on držao štopericu i sa njim smo trčali. Nije bilo potrebe da to organizuje kondicioni trener, niti trener prve ekipe. On je bio zadužen za to. Nije popuštao nikome i oni su svi znali to što Lilian radi, radimo svi. Do te mere je bio profesionalac. Jel Buffon i tada imao ono lidersku u sebi? U tom dobu, u tom periodu? Apsolutno. Apsolutno. Imao je ono što ja stalno ističem i dan danas, ono što taj osmeh, njegov i pozitivna energija, imao je tad sa 19 i isto je imao danas sa 41. Pozitivan stav o svemu, pozitivno razmišljanje i njegova energija koja izlazi iz njega na terenu i van terena je uvek ta bila pozitivna, uvek da se reši ako je problem na pozitivan način, uvek kroz osmeh, uvek kroz pozitivnu priču. To je nevjerojatno. I od tad je bio klinac 20 godina, do dana današnjeg isto potpuno. A ako pričamo o kvalitetima, ovdje će biti Buffon, jer tu nema premca, ne u mojim ekipama u kojima sam igrao, on nema premca u svetu. Bilo ko, jesno. Zadnjih 30 godina bilo je velikih golmana raznih, ali ja ono što sam video i protiv većine sam igrao, ali sa Buffonom sam igrao i trenirao svaki dan i to što je on bio u stanju da uradi, ja to nikad nigde nisam vidio. Niti sam mislio da je moguće. Dobro, sa Espanjolom nisi ispao, bio si tik iznad crte, ali si bio prvi strelac tima sa 12 golova i opet si se raspucao protiv starih mušterija, Alavesa, Raja Vallecana i Racing Santandera. Ne znam da li znaš podatak, eto, Racingu si dao 10, Alavesu 7, a Raju 6 golova tokom boravka u... Da, znam da je Racing bio na tapetu. U Saragosi taj jedini hat-trick u te dve godine koji sam imao opet je bio protiv Santandera. Ja dao sam i stalno golova. Pa mislim da je to nešto što svi mi špicevi imamo vrlo sličnu priču da nam neke ekipe iz nekog razloga odgovaraju više i da se to podesi da stalno postižemo. Tako sam ja. U svakoj državi je bilo tako poneka ekipa koja mi je prosto odgovarala više od drugih. To je u Srbiji bio Spartak i Vojvodina čak dobrim delom. Jel su u Espanjolu Clementa imali, tako? Bio je Juan de Ramos, ali samo 2 meseca i otišao, onda je došao Clementa. I praktično celu tu godinu je bio Clementa. Popunili smo gore ceo taj ofanzivni red, znači da moramo da razmišljamo o 2 zadnja vezna i o 4 pozadnji. Tu će ići De La Penja. E, bravo. Ivan De La Penja, onako, deluje karizmatično na prvi pogled. O, veliki majster, veliki majster. Možda je jedini limit onako fizički imao, nije imao tu dovoljno eksplozivnosti i hitrinu, s obzirom da je bio nizak, ali on je stara škola Barcelonina, perfektna tehnika, perfektan pregled igre, pas, sve vidi unapred, sve to deluje lagano kad on radi. Majster pravi, fudbalski majster. Dobro. Celta, ono što mi prvo pada na pamet, duel sa Real Madridom, poraz 4-2 na Santiago Bernabeu i ti, Sale Ilić, strelci za Celtu. To mi je pre 5 dana neko poslao, apropo oproštaja Sašinu, neko mi je poslao upravo taj snimak. Klip neki. Klip sa ta 2 gola, Saletovi moji, sa te utakmice. Jel se sjećaš ko je dao za Real? Ne. Zidane 2. Moj sam zaboravio, potpuno. Sjećam se da je Sale dao posle nekog prekida, kako već Sale daje golove, ceo život. Iz 5 metara. Iz 5 metara, a mog se nisam sećao dok nisam dobio neki dan snimak, uopšte nisam imao u svesti. I kako je bio, podsjetim, ja nisam vidio snimak, samo sam našao podatak. Dobio sam neki pas dubinski po zemlji, napravio sam kretnju ka mom saigraču i u primanju je primio ka golova, izletao bez veze, ne znam ko je bio tu od ovih Realovih igrača i imao sam 1 na 1 i desnom pored Kasiljaza. Delovalo je lagano, ovako kad gledaš. Dobar tandem Sale-Savo. Da. Sale igra odlično tih 6 meseci. On je u stvari bio na pozajmici iz Partizana. I najveću nesreću u celoj toj priči što je Celta ispala te godine što smo ispali, direktor Celte koji kasnije postao direktor Real Madrida za mlađe kategorije, jedan čovjek koji jako dobro prepozna igrače. On je bio glavni skaut, ne samo direktor u Celti. Dosta igrača je velikih prvo došlo u Celtu, otišlo u Barcelonu, u Madridi. I on je, sećam se da je mene zvao posle završene sezone, Celta ispala, da pričam sa Partizanom da Sale ipak ostane u Celti. Jer je bio prezadovoljan igrama, ok, Sale igrao neke utakmice dobro, neke malo manje dobro, ali je njegov odnos bio fenomenalan, on je gledao i niz drugih stvari i znao je koliko Sale može. Međutim, Partizan je imao ponudu iz Turske, mislim, 2-3 miliona, to je za Partizan bilo mnogo para, umjesto da ide u Celtu bez. I tako da se nije... Celta bi to isto platila da je ostala u primjeri, međutim, nažalost, nismo. I to je možda bila malo veća šansa Saletu da napravi mnogo više, jer je mnogo više i mogao od ovog što je uradio, mada je imao sa jedne druge strane karijeru koja je jedinstvena. Ali je sigurno imao kvalitet da i napolju uradi više. Mogu samo da vidim taj... Može. Jel se sjećaš tog autogola protiv Sociedada? 2-5. Ti to je jedini autogol u karijeri. Više si dao autogol. Celta, da, Celta, Sociedad 2-5. Darko Kovačević dao gol za Sociedad i piše Milošević autogol. E sad, kako se ti to zatekao, kako si dao autogol? Ja mislim da nisam. Ja se ne sjećam. Ne sjećaš se? Zaista se ne sjećam. Ali se ne sjećam ni da sam dao to, da je pisalo to ošte, da se to desilo. Imao bi to u svesti, mislim, takav podatak. To je jedini, bio bi jedini gol, da, ali ja mislim da je to neka greška. Dobro. Koga ćemo, kakav je taj Mostovoj bio? Mostovoj je monstrum, samo što je Mostovoj opet ove 3 pozicije. Sad razmišljam o tome da ga stavim sa De La Penjom, ali u toj ekipi njih dvojica ne mogu da zatvore nikoga. Osim što bi, kad imaju loptu, ne bi niko mogao da je piju. Nema veze, pravimo neki ofanzivan tim da postigne što više golova. Koliko će primiti, nije bitno. Pa uglavnom, realno najbolji igrač tu ko... Mada je to bila, kažem, ekipa koja je igrala i Ligu šampiona, dosta dobra ekipa, ali realno je to Mostovoj. Stavi Mostovoja. Ako imaš kratko neku anegdotu za njega, može. Pa da napravimo pauzicu. Da, on je sa Karpinom jedne sezone zaista razvalio. Da, da. Pa ne igrali su, mislim, on je majstor isto. On je zaista majstor. I onako, malo je igrača iz Ruske lige koji su zaista ostavili traga u evropskom fudbalu. Imali su Rusi dosta velikih igrača, ali su nekako uvek nestajali u tim evropskim ligama, pogotovo ovim jakim, ili nisu pružali ono što se od njih očekivalo. Međutim, Mostovoj i Karpin i Mostovoj u tom periodu, tih 5-6 godina u Španiji, su bukvalno pravili razliku. Karpin je bio zadnji vezni, više onako tipu Jokan. Međutim, Mostovoj je bio ona prava desetka, sve je znao u svakom momentu. Neverovatno još taj osjećaj i specifičan. Rusi su isto kao narod specifični odnosno na ostale, pa imaju specifičnu tehniku, malo drugačiju i od nas i od ovih iz Evrope. I Mostovo je prosto bilo nemoguće braniti. A to nije delovalo, tajna svih tih velikih igrača jeste u tome što to što oni rade izgleda lako, jednostavno. A u stvari je to najteže. Ali da, posle Liga šampiona ispadate od Hamburgera, prelazite u Ligu UEFA i tu gurate do polufinala. Da, tu smo izbacili Glasgow Rangers, Bayer Leverkusen i onda dobili prvu utakmicu protiv Sevilje 1-0 i onda sam se povredio. I tu drugo nisam mogao da igram u Sevilji. Pazi, izgubimo 2-0. Jeste. Tu ste u Evropi izgubili samo dve utakmice i obe kad ti nisi bio u timu. Lens i Sevilja. Sve ostalo ste dobili ili igrali nerešeno. Protiv Bajera si dao 2 gola? Ne, 1. Ali smo Bajernu nakazili. U Leverkusenu je bilo, mislim, 0-3, tako nešto, ili 1-3. 0-3, 1-3. 3-0. To je strašno bilo kako smo odigrali utakmicu. 3-0, tamo 1-0. U sred Leverkusena to je bilo strašno. Da, razmontirali. Leverkusen u to vreme je bio, mislim i sad je uvek je ozbiljan klub. Ali ne, 2 si dao. Njih smo baš razmontirali. Ne sećaš se, 2 si dao? Ne mogu da se sećam. 200%? Nemam. Kad ovako negde se zadesi ili mi pošalju neke moje golove iz Engleske ili ne znam tako, Saragossa, iz nekih klubova, dosta se sećam, ali neke imam potpuno izbrisane da se pitam da li je moguće da sam to ja. Uopšte ga nemam u memoriji. Ima bar 30% golova uopšte nemam u memoriji. Kaži mi nešto o kućnom ljubimcu Carlosa Coelhara. Katastrofa. Carlos Coelhar, čuveni centar Halfa Sasune, kasnije Glasgow Rangersa, čak i u reprezentaciji Španije igrao. Ima kućnog ljubimca pitona, malog jednog simpatičnog. Sve do momenta dok nije piton krenuo da ga meri. Pa je Karlo shvatio da je ipak bolje da promeni kućnog ljubimca. Se posveti kucama i macama, da. Manje rizično. U svakom slučaju, da, zanimljiva anegdota, ali istinita. Čovjek je mrtav Vladana imao za kućnog ljubimca pitona. Čudak, a bio fenomenalan igrač. Fenomenalan centar half. I imali smo tu zadnju liniju, inače mi smo kao ekipa, mislim, najmanje golova primili. Ili u par ekipa koji su najmanje golova primili. Imali smo fenomenalno obranu. Malo se njih seća da su, recimo, bekovi u toj ekipi bili Aspilicueta i Nacho Monreal. Da. To vreme mladi igrači. To je vrlo, da, niko praktično to i ne zna sad, ali evo, Aspilicueta, to je iz zadnjih par godina kapiten Chelsea, Nacho Monreal je bio jedan od najboljih igrača Arsenala, kao levi bek. A to su dva beka koja su izašle iz omladinske škole Osasune i ušli su u prvi tim još dok sam ja bio tamo, sa mnom su igrali. Tu praktično od njih šest petornica su praktično izborili startnih 11 u toj drugoj godini u Osasuni, prvom timu. Što je neverovatno, retko se dešava. I taman se uklopilo, pošto imamo praznu tu zadnju liniju, znači moramo nekoga od njih dvojice za sada. Ko je bio bolji u tom periodu? Pa evo, ja ću staviti Aspilicuetu, pa ću još da vidim, imamo još Rubin, jel? Da, još Rubin i reprezentacija. Aspilicueta tu na beku. Kreni malo još, evo odatle, da bi stalo sve. Malo je duže. Nestaviću ovde. Imamo nadimno, kako ste ga zvali, mislim? Aspelikueta. Bio mira momak tada još, kao klinac? Da, profesionalac, surovi, besprekorno spreman. Inače, Navara, republika u kojoj se nalazi grad Pamplona, Pamplona je glavni grad, Navarosi, kako oni za sebe kažu, su originalni Baskici. Oni to za sebe tvrde, a ovi Baskici gore, koje mi svi znamo, koji žele da se odcepe, oni za njih kažu oni su i došli da bi otišli. To nisu pravi Baskici, mi smo pravi Baskici. Inače, Navara republika koja je jedna od osnivača španske države. Španska država je nastala tako što su se tri kralja ujedinili, kralj Navare, kralj Aragonije, Saragosa i kralj Katalonije. Tako da oni imaju jako taj nacionalni ponos, a i lokal patriotski ponos, jako su onako srčani. Generalno, to im je od glavnih odlika tim ljudima iz Navare i ovaj momak je pravi primjer pravog Navarosa. Ste ostali u kontaktu? Si mu čestito možda juče? Sa njim nisam, nažalost sa njim ne. Sa većinom iz Osasune pogotovo se čujem, ali nekako sam s njim... Velik je jaz u generacijski, ipak je on mnogo mlađi. Ja sam tad već imao 33-4 kada je on ušao kao klinac u prvi tim. I proradio se kada je to bilo najvažnije, 2 gola protiv Spartak Nalčika za pobjedu od 3:0 u finišu prvenstva i onda gol i asistencija protiv Saturna. Mislim da ste u toj utakmici overili titulu. Da, u stvari taj gol u 90 i nekom minutu je doneo titulu. Prva titula, ako se ne varam, u istoriji Rubina. Da. Vjerojatno je proslavljena onako kako to Rusi znaju i umeju. To je bilo strašno. Čekalo nas je 20.000 ljudi na aerodromu u Kazanju, po sletanju. Pa onda dalje da ne pričam, ali na samom aerodromu tu nas je već čekao koktel, pa predsjednik Republike, Tatarstan i ko sve ne, ali na samom aerodromu, po sletanju. Posle su razne procedure, razna slavlja bila, ali to je bilo prvo ono kad smo doleteli iz Moskve, i sleteli u Kazanj, na samom aerodromu je to već sve gorelo. Šta su prazna mesta? I mislim, taj gol mi je onako odredio i dalju sudbinu. Sećam se, eto, nekih momenta sam zaboravio, ali tog se sećam kad sam postigao taj gol, sudija svirao kraj posle minut i ja znam da smo postali prvaci, dao sam upravo taj gol i kažem sebi je dobro. Mislim da ti ne treba bolji znak. Idi dok te ne teraju, ovako ne možeš lepše zamisliti da završiš, čak i da si sam pravio scenariju. Tako sam odlučio da odem u penziju sa tim golom. Najbolje mogući oproštaj. Šta fali pozadi, ali tako, samo defanzivna linija, da ne čitam sve, da čitam samo defanzivce. Bio je Kristijan Ansaldi, bio je Andrej Fedorov, bio je Žefton, Igor Klimov, David Kvirkvelija, Gruzijaca, mislim. Kvirkvelja, Gruzijaca. Mihajl Mišenko, Aleksandar Orehov, Aleksej Popov, Laša Salukvadze, Roman Šaronov, Stjepan Tomas. Pa tu ću isto staviti subjektivno malo Stjepana Tomasa, koji je momak iz Hrvatske, odnosno rodom iz Hercegovine dole, igrao za hrvatsku reprezentaciju. Jedan fenomenalan momak i fenomenalni igrač, odlično igrao te godine. A moram da ga stavim prosto da mi nije bilo njega. To iskustvo tamo od godine dana je bilo mnogo teže, ali ovako kad dođete negde imate neko ko vam je na usluzi 24 sata u svakom pogledu, na svaki mogući način, a ja sam to imao sa njim, biću subjektivan. Ok. Šta radi danas? Tomas. U Zagrebu je, bavi se menadžerstvom, nešto je završio licence kao trener, pa još uvek se nešto traži. Neki dan smo se kuckali porukama, jer moj profesor Marko Stojanović, koji je sad kondicioni trener i u reprezentaciji kod mene u Partizanu, imao neko predavanje u Zagrebu, pa mi on slao da je prisustvovao, da se ozbiljno baviti. Ok, Tomas na poziciji, je li to štoper, je li da? Da, on je štoper. Stavio sam ga, mada sve jedno, drugog ću... Šta mi je ostala reprezentacija? Ostala ti je reprezentacija. Pazi, ja sam ti to podelio. Ako stavimo Buffon ovdje, što smo već ranije rekli. Hoćemo, čekaj polako samo da završimo prvo reprezentaciju, pa ćemo na kraju da ga upišemo. Ili upiši ga, ajde, svejedno, može. I onako si pričao već o njemu. Stavi Buffona na gol. I onda ti ostavi još štoper i levi bek. Reprezentacija. Podelio sam ti to u dve etape, znači Jugoslavija i SCG. Debi protiv Brazila, ona čuvena turneja gore, prvenac protiv Hong Konga. Drago i jedno i drugo, ali tako? Ma, naravno. Reprezentacija je posebna priča. I u ovoj tvojoj priči ovde, ja uopšte neću da stavljam nijednog igrača iz reprezentacije. Moraš jednog? Ne, apsolutno neću. Zato što to prosto, ja mogu da pravim tim od reprezentacije, moj idealniji od svih tih 12 godina koje sam igrao, to me zove za sljedeću emisiju, ako hoćeš tako, ali ja sad da izaberem jednog od ovih ljudi, a i to tako, pošto si me naterao ovdje da već upišem 10 igrača, to ne mogu. Slušaj, možeš uvijek da se snađaš. Znaš šta je Juga uradio? Juga je rekao, nek bude Nađ, pošto isto morao samo jednog iz reprezentacije, kaže neka bude Nađ, neka mu to bude satisfakcija jer nije putovo sa nama u Francusku. Ma, to su kompromisi koje ja ne volim u fudbalu potpuno, mislim, neki štoper mora, pazi. Ajde prvo da završimo mi priču o reprezentaciji, čisto kratko, nešto što do sada nismo rekli. Eto, ajde taj gol protiv Hong Konga, mislim su dva bila. Nađe dao jedan i ti izdao dva. Da, jedan glavom, tih se golova sreća. U stvari imao sam odmah na video ta dva gola, prvi Buda Vujočić nešto po levoj strani probio, fenomenalno centrirao, ja se bacio onako lepo i zakucao u čošak, a drugi sam dobio loptu od Pixija. Odvratno. Kao i uvek. Kao i uvek. Koju je jako bilo teško smiriti i žutirati. Tu negde sa 15-16 metara levom sam šutnuo suprotni ugao. To su bila ta dva gola prva protiv Hong Konga. Većina igrača iz tvoje generacije mi kaže da im je najdraža ona utakmica sa Urugvajem. Gde si ti dao gol sa onom čalmom na glavi, ali... Ne, taj je gol prodavosno bilo. Mislim, to je podatak koji se ne znaju. Doslovce taj gol. A priča ide ovako, Urugvajci su igrali 3 dana pre toga sa Engleskom prijateljsku utakmicu. U Engleskoj bilo 0-0. Tu utakmicu su zajedno gledali Terry Venables, tadašnji selektor. Terry Venables je bio selektor, a predsjednik saveza, ne mogu sjetiti kako se zove, i predsjednik Aston Ville, Doug Ellis, su gledali zajedno utakmicu, tu tražili špica. Onda su sticamo u konstru, ajde gledamo i ovo Urugvaj-Srbija. Gledali smo sad ovaj Urugvaj i pogledaju tu utakmicu. I Terry Venables, koji je bio selektor Engleske, kad je vidio utakmicu našu, je zvao Daga Elisa, predsjednik Aston Villa, i rekao, evo vam špica, na osnovu tog gola. Mislim, i igre, mi smo tad praktično igrali tu utakmicu svi igrači iz Srbije, niko nije... Samo Zvezda, Partizan i Vojvodina. Da. Samo 3 kluba, jeste? Da, nisu stranci, ovi naši stranci, niko nije mogao da igra, tako da je to bila pobjeda protiv jedne ozbiljne ekipe, a praktično sa samo tada domaćim igračima. I bukvalno, eto, taj gol je negde presudio da Aston Villa krene uopšte u pregovore sa Partizanom o kupovini. Neko mi je ispričao, mislim, Batica Mirković, zašto se je nosio čalmu? Si udario tunel onaj gore ili... Da, da, imao sam 12 kopčina. Kako? Nisi video ono ili... To na treningu nešto? Ne, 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 ne. To je bilo posle derbija na našem stadionu. Ja sam ostao posle derbija, dam izjavu za RTS, ja mislim. I sišao sam u onaj tunel da izađem u slačionicu, međutim, kako sam ja poslednji ostao i pričao 4-5 minuta, oni su sa druge strane zatvorili vrate. Ja sam onda morao kroz tunel da se vratim, da opet izađem stepenicama na teren, pa da preko tartan staze uđem. Kako sam ja krenuo stepenice da se vraćam, oni su krenuli da navlače metalna vrata, bukvalno na glavu. Nego je sreća da su bila ona vrata koja se navlače, a ne da se spuštaju. Vjerojatno bi me ubili jer su ona teška metalna vrata. Uglavnom, odmah na urgentni centar i 12-13 kopči sam imao. I onda sam ja stavljao maramu da bi zaštitio, jer sam igrao posle toga sve utakmice za Partizane, protiv Vojvodine, protiv, ne znam, 3-4 utakmice sam igrao sa tim dok mi nisu skinuli konce. A i dopalo ti se kao modni detalj, priznaj? Nije meni, nego Aston Villa. Jer sam to leto posle mesec dana potpisao za Aston Villa, oni su mislili da ja igram, da je to moj imidž. Nisu znali da sam igrao u marami zbog povrede. I kad sam došao na prezentaciju, čekao me dres, štucne, šorci i marama na klupi. Tako da, da, oni su... A, mislili su zato što su me i gledali tu utakmicu gde su, na osnovu koje su odlučili da pregovaraju s Partizanom i tu sam igrao sa marom protiv Urugvaja. Isto utakmica koja je okrenula malo tvoju karijeru, ona u Pragu. Ti si ušao umjesto Deje, Drula umjesto Piksija i u posljednja 2 minuta preokret i pobjeda protiv Češke. Da, da, pa moram da priznam da je to gol koji mi najviše pamte ljudi po Srbiji, na ulici, ovako, od svih golova koje sam dao u reprezentaciji, nekako je svima najdraži taj. I ta Češka je bila dobra reprezentacija, mi smo bili dobra reprezentacija, taj gol nam je doneo, bio jako bitan i uvek su ti golovi koji donesu nešto, a dese se u 90. nekom minutu, uvek nekako ostaju, imaju specifičnu težinu. Tako da mislim da je to omiljeni moj gol većini ljudi koji su pratili ili vole futbal, pa i tako jedan od mojih omiljenih u reprezentaciji, pored onih 5 sa Evropskom. Kvalifikacije za Evropsko i naravno u analima utakmica na Maksimiru. Malo pre si pomenuo šta ti je Olivieri rekao na meču protiv Milana na San Siru, a čini mi se sličnu ulogu si imao tada na Maksimiru, isto smo ostali sa igrače manje i ti si izginuo. Deki Stanković je rekao za tu utakmicu, kaže, to su one utakmice kada igraš i plačeš. Shvataš da ne možeš više, suze liju, ali ti skupljaš poslednji atom i ideš dalje. Da, to je najteža utakmica u mom životu. Mislim, mogu da to ilustrujem na 100 načina, ali uglavnom, da, ima vrlo slična anegdota. Tu je u polovremenu Batica isključen i sad mi sedimo u polovremenu i pošto su mene stalno igrači prozivali da imam više dodira nego što treba kao špic. Tu kad smo pred izlazak, Jokan kaže meni, izlazimo, ustajemo i krećemo na teren, kaže, sad evo ti utakmica, uzmi je i ne daje nikom do kraja. Čuješ da je rekao Renzo, da? Da, čuješ da je rekao Renzo. Inače, to sam i radio u drugom polovremenu, najviše što sam mogao, to je jako bila fizički zahtevna utakmica i sa dosta trke, dosta agresije, dosta duela, dosta udaraca. Sjećam se u nekom 70. i nekom minutu vidim zamenu i vidim, ne sjećam se kolazi i ja razmišljam 100% mene vadi jer špic sam, imamo igrača manje na terenu, imamo rezultat. Ja onako prolazim kroz glavu, Bože, izdržao sam. 80 minuta, 80, ali otkazuje sve. I kako tamo dolazi naš ko je bio igrač, ovaj diže ono i ja krećem ka centru i vidim broj 8. Peđa Mijatović je već tražio zamenom 2 minuta pre toga jer je otkazuje, ne može. Ja stanem ovako i gledam onaj 8 i razmišljam o sebi, a šta ću ja sad 10 minuta još, plus nadoknadu. Jer i kod mene sve otkazuje. Međutim, sila Boga ne voli kad čovjek nešto nije ni svestan koliko može dok te ne natera nevolja. Uglavnom, nekako smo izdržali. Ja se sjećam, tu utakmicu je sudio Španac Aranda. I posle utakmice, ispred slačionice, smo malo porazgovarali i on mi kaže, sudio je pre toga 13 derbija Barcelona-Madrid. Mislim da je čak i rekorder u Španiji po broju mečeva koje je sudio na derbijima. I samo mi je rekao, te utakmice Barca-Madrid, to je dečija igra. To je kao da sam sudio neka Liga Petlića, to oni tako nešto igraju u poređenju sa ovim, jer ta tenzija i pritisak je prosto se osjeća u vazduhu na svakom koraku, na svakom delu terena, oko terena, svuda. Prosto se osjećalo. On kao strana, čovjek iz Španije je takvu percepciju imao u utakmici da je za njega Barca Madrid prosto bila neka igrarija. Ako su to ovi iz Aston Ville kupili zbog gola protiv Urugvaja, onda je ima iz Parme bilo još lakše posle onih golova u Belgiji i Holandiji. 5 komada, prvi strelac sa klavertom, ali tako podelio si taj trofej, ali išlo ti je kao na traci, počeo od one Slovenije preko Norveške pobedonosni Španije. Ne znam, to se jednostavno otvori tako. Moj idol kao klinac dok sam igrao futbol, moj najveći idol je bio Marko van Basten. I on je bio prvi strelac evropskog prvenstva, ne sjećam se gde je bilo. 88. Da, kada je postigao onaj čuveni gol protiv Rusa. A počeo je to evropsko prvenstvo na klupi. Isto kao i ja, 2000-te. I kasnije dao taj gol i dao pet i bio najbolji strelac evropskog prvenstva. I sjećam se kad se završilo to evropsko prvenstvo da sam... prošao mi kroz glavu misao. Uradio sam istu stvar koju je uradio čovjek koji je meni bio idol cijelo moje detinjstvo fudbalsko. Potpuno isto. Došao na evropsko prvenstvo, bio na klupi, ušao, dao gol, dao drugi gol, na kraju postao najbolji strelac evropskog prvenstva. Potpuno sve isto identično. Neverovatno, ali nekim ljudima se ne ostvaruje. Dosta ljudi ne uspeju da ostvare svoje snove, a ovo je baš ludački san. Jedna stvar je sanjati da budeš profesionalac, da igraš Partizana, da odeš negdje u Evropu, sve to okej, ali da uradiš nešto potpuno identično, a jako teško, ostvarivo, što je uradio tvoj idol, to je blago nezamislivo. A eto, potpuno istu situaciju, ponovila se ista situacija. Šta imaš? Štopera i beka. Iz te generacije, Batica, Đuka, Đora, Miha, Komljenović, Dubajić, Niša Saveljić, Željko Petrović. Ja rekao sam ti, neću da ti stavim nikoga iz reprezentacije. Ali pa, onda će me zvati Deki, Juga, Darko. Reći će, čekaj, nas je natero, stavio nekog reprezentativica, a njega si pustio da se izvuče. Dobro, super ti kažeš, imao sam odvoren, mogu da se stavao. Znaš kako se to kaže? Kaže se, uz dužno poštovanje svima. Ovaj mora da bude tu. Kažeš im da su oni pogrešili. Evo, ja ću im reći, pogrešili ste. Ne možete da odredite jednog iz reprezentacije, nema logike. Čekali, fali ti u veznom redu, znaš, nema veze, nisi stavio... On mi je fali u veznom redu, nemam gde u veznom. Fali ti u zadnju liniju, znači nisi stavio u vezni red jer si ga popunio sa ovim igračima. A dole u zadnju liniju imaš mnogo kandidata, pa imaš Mihu iza beka i za štopera. Ti meni pokušavaš kažeš da ja ne treba stavim Kanavara u ovaj tim. I Turama. Ni Buffon. Ok, stavi Kanavara, onda moraš Krleta levo. Jednog reprezentativca moraš, pazi, iz ove dve generacije. Ovdje posle imaš Vidića, Lukovića, Krstajića, Dragutinovića. Eto, možeš staviš, recimo, Vidu tu na štopera, staviš Turama levo. Neću, evo, ajde, evo, kad si navali. Koga? Imam ja razlog svoj zašto, evo, stavit ću Mihu levog beka. Dobro. Miha stav... Miha, levi bek, Tomas, centar half i Kanavaro. Kanavaro, dobro. Ajde, reci mi kratko za Mihu. On je tada za nas novinara bio neuhvatljiv, znači, bukvalno smo ga sve plašili. Je li takav bio i prema vama igračima? Ajde, recimo, ta utakmica protiv Slovenije, mislim, onaj potez crveni karton u tom trenutku, ali je nekako bio takav. Ja i Miha imamo neki naš odnos koji je poseban i specifičan, ali ja znam da je Miha kritikovan puno puta od strane vas medija i od javnosti zbog nekih tako stvari poput tog crvenog kartona protiv Slovenije. Ali meni je to, ja iz mog ugla kako sam gledao, meni je to bilo mnogo draže da vidim nekoga ko se zaista nervira, za razliku od nekih koji se nisu nervirali. Meni je to mnogo veći, mnogo bolji osjećaj. Miha je jedan od ljudi koji je svaki trening radio 100% za reprezentaciju kad dođe. Svaku utakmicu koju je igrao, da li je igrao pola sata ili 90 minuta, davao 100% svojih u tom momentu. Ja sam ga vrednovao tako. Ja sam gledao da to radim u reprezentaciji. I to je bilo neki moj sistem vrednovanja. U reprezentaciji reprezentacija, privilegija i čast. I tu svaki od nas je dužan da da svoj maksimum. Koliko će igrati dobro ili ne, to je stvar na koju može da utiče bezbroj faktora i nema nikoga koji je stalno igrao dobro, niti loše. Ali ove dve stvari, tri se podrazumevaju kada nosiš dres sa državnim grbom. Miha, njegov odnos prema dresu je bio taj da gine na terenu, na treningu i na utakmici 100%. I ja sam ga tako gledao. Sad, njegov temperament i karakter je bio takav, mi nismo svi isti, naravno, niko od nas nije, pa je u nekim situacijama možda i prelazio granicu ili preterivao, naravno, ali sve to meni u neku ruku moglo da se uzme kao olakšavajuća okolnost, jer on zaista jeste sebe jeo kad nešto ne ide u reprezentaciji, kad škripi. Jer imaš neku dobru anegdotu sa Mihom? Saznali smo od Dekija Stankovića se plaši zmija, recimo. Šta te vi prvo... Mogu, pošto pitao si me malo pre za Čiru, pa sam ti ispričao vezano za Čiru. Ovde je ova anegdota vezana za Čiru i Mihu. Jako je zanimljiva. Dešava se da igraju utakmicu Barcelona-Sampdorija, prijateljsku, onu poslednju pred početak prvenstva. Dobro. Na Nou Campu. I Miha zna da je Čira tu negde, treba da izađu na teren, traži Čiru da se pozdrave, jel? I u nekom momentu nije uspeo pred utakmicu, na teren izlaze, u nekom momentu Miha na kraju hvata Čiru negde u nekom na terenu, samom, gde si? Čira ga pogleda i kaže, otko ti ovdje? Pošto, napravo po ovoj priče da Čira nema pojma proti koga igra, kamo ne da je tu i Mika još ovaj... Eto, to je jedna od najzanimljivijih, to je u našim futbalskim krugovima već poznata priča, ali možda širim javno mnjenju, ne toliko, ali vezano je za dvojicu ovih ovde. Da, koji su u timu. Upiši Buffona i reci mi nešto o Cannavaru. Gromada od igrača, jedan od retkih defanzivaca u istoriji futbola koji je osvojio zlatnu loptu. Da, pa on je najbolji defanzivac zajedno sa Turamom. Ja sam, po mojoj proceni, nekoj dva najbolja defanzivca koje sam video, ne da sam igrao s njima, nego ošte video i susreo na terenu, su upravo njih dvojica. I možda čak za nijansu više Cannavaro samo iz jednog razloga, a to je što Italijani po prirodi stvari imaju te stvari od malena. Mnogo bolje taktički rade sa klincima. Cannavaro radi defanzivno stvari i vi vidite da je to, deluje kao da je urođeno. Jedan deo utreniran, jedan deo oni valjda i genetski, oni imaju, opšte poznata je stvar da Italijani zaista znaju da naprave odličnu odbranu od onog katanađa, ali generalno oni individualno, fenomenalno rade sa klincima na tom defanzivnom aspektu. I još kad je neko talentovan, a još dobro urađen kroz mlađe selekcije, dobijete Cannavara. Čovjek koji defanzivno radi apsolutno sve perfektno. Pri tome njegova visina nije idealna za centar halfa, ali ja u godinu i po dana koju sam igrao sa njim u Parmi nikada nisam video da mu je neki špic oduzeo loptu u duelu glavom. U skoku. A bio je od svih nižih, od nekih iza glavu. Tajming je čudo. Recimo, jedan od, pored svih drugih kvaliteta koje ima defensivno, ali eto, to mu je kao bio minus, ta visina. Ali ja nikada, nijednom nisam vidio da mu je neko u skoku uzeo loptu. Ga je nadvisio. I na kraju možda je najteži zadatak trener. Hoće li neko od tih baskijaca ili možda Saki, Olivieri? Saki je bio kratko. Najbolji trener koji mene trenirao je Saki. Tu nema nikakve sumnje. Mislim da je on najveće ime, ako pričamo, a da to ljudi širom sveta znaju. Tako da, realno, ako ovde moram da izaberem ko je najbolji trener koji me trenirao, to je Arrigo Sacchi. Tu nema... Treniralo me dosta, fenomenalni trener, odličnih, ali Arrigo Sacchi je jedan od najvećih trenera u istoriji fudbala. Tu nema nikakve sumnje. I to nije moje samo mišljenje, to je mišljenje velikog broja ljudi u Evropi. Zapiši ga tu i kratko mi reci samo čime te je najviše impresionirao. Mislim, Arrigo ima milion i izjava i poteza koji su ostali u analima svetskog futbala. Ima mnogo stvari. Stvar koja se meni najviše dopadala kod njega je što visina tona govora njegovog je bila otprilike ovako. Znate šta? Ovako ćemo danas. Nikada iznad toga. Ni individualno kad priča, niti ekipi. To je jedan tih smiren govor i ne ostavlja prostor za razmišljanje, za kontra. Potpuno, to je jedna stvar. Druga, evo, ovo može se gledati kao anegdota, ali prosto način na koji je radio Arrigo Sacchi je bio takav da on U subotu smo obično igrali utakmice u Italiji. On u ponedeljak već odredi tim 11 koji igra. U sljedeću subotu, to je 5 dana pre. I svi treninzi se rade ta 11-orica koja su određena, vežbaju određene taktičke varijante u skladu sa protivnikom sa kojim igramo u subotu. Posle druge nedelje mi smo svi znali da će jedan ili dvojica iz te ekipe da otpadne. Da će u petak promeniti sastav. Jer kroz ovih ponedeljak, utorak, sredu, četvrtak je vidio da to ne štima. Sad to nije problem, mi smo to odmah provalili druge nedelje, posle dve nedelje da će opet u petak neko otpasti. Ali smo znali ko. Zašto? Zato što smo kroz trening znali, mi znamo i vidimo koji ne štima. Šta ne funkcioniše. Nije nam trebao onda, kaže, u petak, već smo od treće nedelje pravili opklade ko ispada, jer posle nije bilo potrebe, jer prosto način treninga u tih 3-4 dana je nama jasno pokazivao da neko ne štima za tu utakmicu na tom mestu i znali smo da on neće igrati, nego će igrati ovaj drugi. To je Arrigo Sacchi. Savo, hvala ti puno. Moram ti priznat, taj tim može se uhvati u koštac sa svim ovim timovima koje su sastavili tvoji prethodnici i da može onako da se isprsi. Ako ništa drugo, zbog trenera. Niko nema Sacchija. Ako bi mogao da sastavim drugi tim u odnosu na ovaj, isto od ovih igrača mojih iz kluba, bio još jači od ovog Osime. Zbrzao ovde u početku. Ništa ne fali. On pazi golmana i trenera. To je dovoljno, ja mislim. To je dovoljno. Hvala ti puno. Hvala na pozivu. To je bio Savo Milošević u rubrici Mojih top 11 na Mondu i SOS kanalu. Ostanite uz nas. Veliki pozdrav.